okupljena koja su bila protekli tjedan, kao i pripremu za tjedan koji je pred nama. Predsjednik nas je upoznao sa najvažnijim događanjima, prije svega donošenjem paketa mjera, gospodarskih mjera koje je vlada donijela na svojoj sjednici, a kojim paketom mjera se intervenira kako bi se očuvao standard naših sugrađana, a temeljem koji bi se mogao rušiti zbog povećanja cijene energenata. Paket je težak 5 milijardi kuna i praktično predstavlja kompilaciju različitih mjera koje su pred nama i koje će biti jasno raspravljene u Hrvatskom saboru, a koji bi paket mjera trebao stupiti na snagu 1. travnja. Nadalje, predsjednik nas je upoznao i sa odlukom Europske komisije da se sredstva koja su odobrena iz Fonda solidarnosti za sanaciju štete na objektima infrastrukture i javne namjene u iznosu od 684 milijuna eura ili 5,1 milijardi kuna, koja su se sredstva trebala utrošiti do polovice lipnja ove godine, da je odlukom komisije taj rok produžen i mi smo uvjereni da će u tom razdoblju, u tom periodu koji je produžen za godinu dana, kada otprilike završava rok i za potrošnju, odnosno realizaciju uređenja objekata javne namjene na petrinjskom potresu, a to je dakle lipnja 2023. praktično biti dovoljan da bi se sva ta sredstva koja su za zagrebački potres predviđena mogla doista utrošiti i oni projekti koji su već alocirani u tom dijelu doista i realizirati. Također je bilo svakako riječi i o najnovim događanjima, odnosno postupanju državnog odvjetništva, prije svega prema ministru Horvatu, i predsjednik nas je upoznao sa onim saznanjima koje ima on, a koja uglavnom su ista ona koja i mi jasno pratimo ta događanja, možemo u najvećem dijelu iščitati iz medija. Stav predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice da se stranka, vlada, vladajuća većina, Klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice u Hrvatskom saboru zalaže za potpunu neovisnost pravosuđa i sudbene vlasti u Republici Hrvatskoj. To smo ne samo više puta komunicirali, to tako je naše postupanje od prvoga dana. Dakle, potpuna neovisnost pravosudnih institucija u Hrvatskoj i od zakonodavne i od izvršne vlasti. Kao što znate, prije određenog vremena u Hrvatskom saboru je i raspravljeno izvješće glavne državne odvjetnice, gdje smo jasno dali podršku glavne državne odvjetnice i državnom odvjetništvu na zakonitom postupanju u borbi prije svega protiv kriminala i korupcije u Republici Hrvatskoj, a koje postupanje treba se temeljiti na nultoj stopi tolerancije protiv korupcije. Neovisno o kome se u ovoj državi radi, neovisno do koga ta borba protiv kriminala i korupcije dosegnula, državno odvjetništvo ima otvorene ruke da postupa sukladno zakonu. I u tom smislu smo mi i na sjednici predsjedništva dali punu potporu radu državnog odvjetništva. Ono što je po nama sporno, što odmah želim uvodno reći, to je da čitavo ovo vrijeme, ne samo od subote kada je uhićen ministar graditeljstva, prostornog uređenja i državne imovine, gospodin Horvat, nego već drugi niz godina, očito je institucija cure određeni podaci koji u javnosti stvaraju jasno onak jedan dojam da je osoba protiv koje se provodi postupak u stvari kriva. I mi u javnosti svjedočimo praktično već o presudi prije nego što je taj predmet i procesuiran. To je ono što je nama u Hrvatskoj demokratskoj zajednici neprihvatljivo i što ne možemo podržati, i očekujemo jasno da i
državno odvjetništvo, prije svega glavna državna odvjetnica utvrdi sve okolnosti kako i na koji način ovakve selektivne informacije dolaze u javnost i ko i na koji način takve informacije pušta da praktično stvaraju unaprijed jedan dojam, sliku o predmetu zbog čega je praktično postupak i vođen. Evo, to je... Sve do neku širu, opsežniju rekonstrukciju vlade. Jeste li o tome razgovarali? Dakle, s obzirom da je ministar Horvat razriješen, u ovom trenutku poslove i upravljanje ministru vodi državna tajnica gospođa Dunja Magaš. Naš je stav, s obzirom na jedan od najvažnijih prioriteta ove vlade, a to je obnova Zagreba i Banovine nakon potresa, da odmah se priđe imenovanju novog ministra graditeljstva i obnove. To se tiče vašeg pitanja koji se odnosi na je li to s time završena rekonstrukcija vlade, nikako ne možemo povezivati ova aktualna događanja sa rekonstrukcijom vlade. Predsjednik vlade je mandata, na njemu je da u svakom trenutku, ako ocijeni da pojedini ministar ne ispunjava kriterije, ne ispunjava programe, vlade Republike Hrvatske predloži, da se vlada u čoj većini u Hrvatskom saboru, promjenu određenih ministara. U trenutku to nije nastalo. Dakle, nema govora o tome da neki ministri u vladi u ovom trenutku, ako i nisu ministar Horvat, to ostalo više i nije, nema govora o tome da neki od njih ne ispunjavaju svoje dužnosti, da na bilo kakav način predstavljaju teret stranci i vladi i da se treba razmišljati o njihovoj budućnosti. Dakle, to nije na stolu. Dakle, rekao sam u ovom trenutku. Što znači u ovom trenutku? Dakle, mi smo danas imali još uvijek u tijeku sjednica predsjedništva, niti na sjednici predsjedništva, niti na sjednici Nacionalnog vijeća nije bilo govora o rekonstrukciji vlade. Isključivo razgovaramo u ovom trenutku o imenovanju ministra graditeljstva. Dakle,